Dobar dan. Dobrodošli u Plavi info. Ponedjeljak, novi radni dan. Vinkovačke jeseni su prošle. Meni malo se po glasu čuje kako mi je bilo. Znači, predivno. Nadam se isto tako i vama. No, nećemo previše dužiti. Prvo ćemo poslušati Tanju, pa ćemo onda malo razgovarati. Da, dobar dan. Dobar dan svim našim gledateljima. Evo, još jedan Plavi info i još jedan novi radni tjedan je pred nama. Nadam se, evo, da ste i danas nekako odlučili ovo vrijeme provesti s nama i evo, još jedno vam želim dobrodošlicu u naš Plavi info kojeg ćemo započeti kao i uvijek vijestima. Na području poplavljenog Ogulina i jutros je od jutarnjih sati angažiran 61 pripadnik namjenski organiziranih snaga oružanih snaga s pripadajućom opremom i strojevima. Njih 24 je angažirano na terenu sa 12 motornih pumpi za vodu, tako je izvijestilo ministarstvo obrane. Tijekom noći su na punjenju 700 vreća sa pijeskom bila angažirana 32 pripadnika prve mehanizirane bojne Tigrovi gardijske motorizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. U pripravnosti je 177 pripadnika namjenski organiziranih snaga oružanih snaga Republike Hrvatske koji će prema potrebi biti angažirani kao pomoć u civilnom stanovništvu u sanaciji od poplava. Navodi se evo tako na kraju priopćenja. U Ogulinu zbog obilnih kiša iz korita izlila se rijeka Dobra, a prema dosadašnjim podacima poplavljeno je oko 200 objekata te privatnih kuća. Ovo cijelo područje obišao je i premijer Plenković. Kao što smo već i čuli, dakle, u Ogulinu se iz svog korita zbog ovih obilnih kiša izlila rijeka Dobra, a premijer je evo jučer obišao poplavljena mjesta. Nazočio je sjednici stožera civilne zaštite, zahvalio svima koji pomažu u sanaciji posljedica poplave. Karlovačkoj županiji, gradu Ogulinu, vatrogascima, GSS-u, Crvenom križu, Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje, policiji i drugima, te naglasio da je ključ rješenja za to područje izgradnja retencije kod Hreljina. No, ono čega se pribojavamo svakako su nove oborine, jer već evo za jutro stižu nove oborine, prvo na sjevernom Jadranu i u Gorju, a poslije podne će za početak slaba kiša polako se širiti krajevima i sjevernoj Dalmaciji. U utorak bi ponovno moglo biti obilnija kiša, prije svega na Jadranu, ali u Gorskoj i Središnjoj Hrvatskoj, pa evo prema tim službenim podacima Državnog hidrometeorološkog zavoda bilo je i mjesta sa većom količinom kiše no što je to bilo u Ogulinu. Tako je na Rabu u 48 sati palo čak 193 litre. Evo, pratit ćemo ovu cijelu situaciju nekako, bez obzira na ove nekakve najave, nadamo se ipak nekom dobrom rješenju i evo da će se ta šteta sanirati što prije. Relikvije tijela Svetog Leopolda Bogdana Mandića stigle su jučer u Split svetište Gospe od Pojšana, gdje ga je dočekalo mnoštvo vjernika. A nakon svečanog dočeka i odavanja počasti relikvijama, nadbiskup Splitsko-Makarski Marin Barišić služio je misu te istaknuo da je to povijesni i radosni događaj za Split. Ovo je povijesni i radosni događaj koji nadilazi sva naša razmišljanja i naše riječi. Radostan je za sve nas, za naš grad, Split i Splitsko-Makarsku nadbiskupiju. Svetac Leopold Bogdan Mandić je s nama, istaknuo je Barišić u propisu. Opovijedi. A ne baš tako lijepe vijesti stiže nam evo nekako sa sportskih terena, možemo tako nazvati, zapravo nikako sportskih, ali nekako usko vezano u sport, što narušava zapravo jednu sliku kada je sport u pitanju. Splitska je policija sinoć do navečer privela 108 osoba zbog narušavanja javnog reda i mira, odnosno tučnjave, koja se dogodila oko 16 sati na izlazu sa autoceste A1 kod Dugopolja. Iz policijske uprave Splitsko-Dalmatinski izvijestili su da je danas prije, za vrijeme i nakon održavanja utakmice na Poljudu između HNK Hajduka i Rijeke ukupno privedeno 108 osoba zbog prekršaja i zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira i zakona o sprječavanju nereda na sportskim natjecanjima. U 16 sati je jučer na autocesti A1 veći broj osoba narušavao javni red i mir. Brzom intervencijom policije spriječeno je daljnje narušavanje, a službene prostorije s mjesta događanja dovedeno je 100 osoba i nad njima je provedeno kriminalističko istraživanje. Protiv 96 osoba bit će podneseni optužni prijedlozi zbog postojanja sumnje u počinjenje prekršaja iz članka 6 zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, a jedna osoba će biti prekršajno prijavljena zbog prekršaja iz zakona o suzbijanju
suzbijanju zlouporabe droga izvijestila je policija. Tijekom dana još je 5 osoba privedeno, a možemo samo reći kako je 5 osoba zadobilo lakše tjelesne ozljede. Evo da, ovo su vijesti koje zapravo evo, nikako ne bi više nikada trebali niti čuti, a kamoli ovako evo komentirati. Što se tiče pak vremenske prognoze za danas, djelomice, a u Slavoniji te Dalmaciji i pretežno sunčano, na kopnu ujutro i dio prije podneva uz mjestimičnu maglu. Na sjevernom Jadranu te u gorskim krajevima oblačnije, kiša te pljuskovi i grmljavina mogući su već prije podne, a osobito poslije podne i navečer kada će se postupno širiti prema središnjim predjelima. Prema kraju dana na sjevernom Jadranu su mogući intenzivni pljuskovi. Vjetar na kopnu većinom slab, u goru mjestimice umjeren jugozapadni. Na sjevernom Jadranu će puhati umjeren jugozapadnjak i jugo, a u Dalmaciji slab do umjeren sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 18 do 23, a u Dalmaciji ipak nešto malo veća. Evo dakle, nakon ove naše vremenske prognoze, još samo grafički prikaz koji će vam evo nekako detaljnije pojasniti, a mi se samo nadamo evo da će ipak ova vremenska prognoza biti netočna, barem evo za ovaj dio koji su ugroženi prije svega evo na ovaj dio kod Ogulina. Evo toliko, a sada, kao što smo rekli, vremenska prognoza u grafičkom prikazu. Nakon vremenske i biometeorološke prognoze poslušajmo što nam poručuju iz Hrvatskog autokluba. Na autocesti A5 Manastir Osijek Svilaj između Čorova Čepin i Đakovo u smjeru Đakova vozi se jednim trakom usporeno zbog prometne nezgode. Opreznije treba voziti po mjestimice vlažnim i skliskim kolnicima u Hrvatskom primorju, središnjoj i sjeverozapadnoj Hrvatskoj, Gorskom kotaru i dijelu Like. Magla mjestimice vrlo gusta smanjuje vidljivost u unutrašnjosti. Na dionicama autocesta s maglom vozače pozivamo na dodatni oprez. Upozoravamo na moguće odrone duže Ličke i Jadranske magistrale te na cestama u Gorju. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te održavaju sigurnosni razmak između vozila. Zbog vode na kolniku za Sav su promet zatvorene državne ceste. Karlovac, Šišljević u Koritinji, u Ogulinu, Husije, Kobilić zatvoren za Sav promet zbog poplave. Na dionici državne ceste Vranovača Korenica vozi se usporeno jednim trakom zbog puknuća vodovodne cijevi. Od 18. rujna do 31. listopada bit će zatvorena dionica državne ceste Sučević-Otrić zbog radova.
Od 18. rujna pa sve do 30. rujna biće zatvorena obilaznica Slatine zbog sanacije prijelaznih naprava na mostovima preko vodotoka Javorica i Potočani. Obilaz za teretna vozila Virovitica, Suhopolje, Novaki, Sopje, Čađavica, Donji Miholjac ili Virovitica, Suhopolje, Sladojevci, Slatina, Našice, a za osobna vozila Suhopolje, Sladojevci, Slatina, Čađavica i Suhopolje, Sladojevci, Slatina, Našica. Evo, to je što se tiče ukratko ono što nam poručuju danas iz Hrvatskog autokluba. Naravno, evo, za sve dodatne informacije možete i sami to evo potražiti, ali i svi vi koji ste u ovome trenutku u vašim vozilima, ja vam želim evo sretan i miran put i naravno da sretno stignete na svoje odredišta. A mi ćemo se sada vratiti našoj Jeleni iz studiju i pozdraviti ju još jednom, jer evo za nekoliko trenutaka ona će nam najaviti onako jednu lijepu, jedan lijepi glazbeni broj koji nas nekako treba malo i razbuditi i evo, lijepo dočekati još jedan radni tjedan koji je pred nama. A ja odlazim, naravno. Naravno. Vrlo brzo se i vidimo. Drago mi je. Hvala, Tanja. No, dragi, kao što je Tanja rekla, glazbenik je dosta ovaj tjedan, ovaj vikend. Kao što ste primijetili, ja sam malo ostala i bez glasa. Neke to raduje, a nekima je žao. Ja se nadam da mi dobro razumijete. Opustite se, naslonite se, idemo i malo poslušati Tamburaške zvijezde i Matija Gabrić. Za ovo malo dukata, baka ih za me čuvala, kupio konja sokola, jedinog druga pravoga. A u ovo malo godina, ravnica je opustila, a često opsujem sudbine godine, al nikad tebi, sokole. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade, obiđem staze čačine i ove kunem godine. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade, obiđem staze čačine i ove kunem godine. Širotke i ponosne s pjesmom se rađaju, žive i umiru, na svojoj zemlji ostaju. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade, obiđem staze ćaćine i ove kunem godine. Polja kradu od dukata sjaj, tiho selo pjesma proživa, do pod konja odzvanja sokakom, zlatnu dušu Slavonija ima, dok se spušta noć nad penđerima. Pjevaj, čača, pjesmu zančelima. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade,
obiđem staze ćaćine i ove kunem godine. Poleti sokole u polje najljepše, nagledam šume livade, obiđem staze ćaćine i ove kunem godine. I ove psujem godine. Lijepa li je ta naša Slavonija? Danas ćemo razgovarati sa gospođom Zrinkom Šarić. Točno o čemu? To će nam ona reći, no ukratko. Agencija za zapošljavanje Pope u Vinkovcima. Po čemu je ona različita i posebna od svih drugih agencija? To ćemo u razgovoru sve saznati. A idemo se mi prvo nasmijati sa Smijeh je lijek. Thank you.
ni lud, ni zbunjen, ni normalan, već sjajni momci. Mustafa Nadarević, Senad Bašić i Moamer Kasumović. 23. i 24. rujna Zagreb, dvorana Lisinski u komediji godine. 22. rujna Osijek, dvorana Gradski vrt. 26. rujna Zadar, dvorana Krešimira Ćosića. I 27. rujna Dubrovnik, dvorana Gospino polje. Sjajni momci! Treba vam oprati auto, slobodno me pozovite. Ja isto tako perem auto. Iznutra bude, suši se do 25 dana, tako da slobodno možete me pozvati. No, kad smo već kod posla i rada, danas naša gošća, kao što sam već rekla, gospođa Zrinka Šarić, agencija Pope Vinkovci. Što točno rade, sad ćemo čuti. Dobar dan, gospođo Šarić, dobro nam došli. Hvala, hvala na pozivu. Ja sam našim gledateljima probala objasniti što točno vaša agencija radi. No, mislim da ste vi stručnjak, bolje nego ja za to. Što radite vi točno? Evo ovako, dakle, mi smo agencija za privremeno zapošljavanje. Djelujemo pod dozvolom Ministarstva za rad i mirovinski sustav. Uh-huh. Dakle, djelujemo legalno. To uvijek volim naglasiti jer ljudi imaju svakakvih iskustava. Bit našeg postojanja je proizašla iz nekakvog manjka radnika prvenstveno u turizmu i činjenice da smo ovdje, pošto smo usko vezani uz hotel Vila Lenije, dosta smo bili u situacijama gdje smo imali radnika koje nismo mogli zaposliti. Tu nastaje ta priča o agenciji Pope kao takvoj. Dakle, da bismo spojili nekakvu nezaposlenost ovog dijela Slavonije i taj manjak koji je trenutno recimo bio na tim turističkim sezonama. Kako smo s time krenuli, tako nam se to nekako naše djelovanje proširilo. Dakle, nismo sada bazirani isključivo na ugostiteljstvo, radimo više tih grana, ali recimo da nam je ovu godinu obilježilo ugostiteljstvo. Dakle, mi smo nekakva poveznica između samog poslodavca i radnika. Donosi, sam takav način suradnje donosi dosta prednosti kako za samog poslodavca, tako i za tog radnika. Poslodavac u današnje vrijeme, gdje vrijeme novac, dosta vremena štedi s nama. Prije svega, raspisivanje natječaja, razgovori, psihologijska testiranja, sama selekcija nekakvih prvog, drugog, trećeg kruga. To sve vi obavljate? Sve obavljamo. Znači, možemo raditi po sistemu da recimo od, ne znam, 30 prijava mi suzimo izbor, a radimo isto tako i na način da mi samostalno izaberemo kandidata i potom ga šaljemo sa svojom uputnicom krajnjem poslodavcu. Dakle, što se tiče poslodavaca, osim tog nekakvog selekcijskog dijela gdje je velika ušteda vremena svega, radimo isto tako evidencije, obračune plaća, znači cijeli taj nekakav kadrovski dio posla mi odrađujemo. Sve što se tiče toga radnika je u nekakvoj našoj domeni. Vaša briga, ajmo reći. Naša briga, da. Tako da prednosti zaista ima i s time da naša baza tih nekakvih kandidata je zaista velika. Trudimo se biti sve prisutni na društvenim smo mrežama, aktivni stalno. Sva ta nekakva događanja gdje možemo prikupiti dodatne nekakve životopise i nešto koristimo i zaista imamo jako veliku bazu kandidata. Tako da najčešće nam se desi da recimo nekakav poslodavac nas danas kontaktira, da mi već čak sutra imamo gotovu osobu, što bi možda tom poslodavcu recimo trebalo, ne znam, 2 tjedna da prođe natječaj, pa da tako da mislim da je što se tiče poslodavaca zaista sa ovakvim agencijama kao što smo mi dosta olakšano. Što se tiče samih radnika, tu su također prednosti velike, možda još i veće. Svi smo slušali, čitali i stalno su prisutne te nekakve ružne priče i negativne iskustva. Po agencijama. I po agencijama i općenito. Znači,
Evo, ajmo krenuti recimo od ovih nekakvih općenitih iskustava. Znači, svi smo čuli nekakve priče gdje je nekakav radnik A otišao raditi kod nekog poslodavca koji mu je obećao, ne znam, toliko i toliko tisuća kuna. Na kraju je to bilo duplo manje, obećao je smještaj, stan, toga nije bilo. Toliko sati radnog vremena. Toliko sati ljudi su, da, znači, mislim, nama se samima ljudi obraćaju sa željom da im nađemo nešto drugo i nešto bolje, sa iskustvima gdje su doslovce spavali u kuhinji ili tako nešto. Tako da s nama toga nema. Uh-huh. Mi radimo sa provjerenim poslodavcima, svoje ljude šaljemo provjerenim poslodavcima. Zaštićeni su u vidu tog nekakvog ugovora koji mi sklapamo sa samim radnikom i sa samim poslodavcem. Dakle, ta nekakva mogućnost nekakve prevare i nečega je zaista svedena na minimum. Ali tu dolazimo do tog drugog problema, agencije vani, čak i agencije po Hrvatskoj, koje rade po principu naplaćivanja na radniku, moraš mi dati, ne znam, 100 eura od prve plaće, druge, treće. Znači, mi ne radimo na takav način, mi radniku svoju uslugu ne naplaćujemo. Što je jako rijetko i najvažnije. Rijetko, mislim, da. Najvažnije. Važno je u biti da zaposlenik bude ispoštovan u svemu. Ali vi ste ozbiljna agencija. Što znači, ja sad dođem kod vas, moj životopis vam dam i vi meni nađete posao. Ali u nikojem slučaju ja vama tu uslugu ne plaćam. Ne, ne. I što je tu danas se, jako da, rijetko. Da, je, rijetko je. I tu vam, recimo, ja osobno u toj nekakvoj komunikaciji sa mogućim radnicima, kandidatima, često mi se desi da mi se osobe jave i kada im ja objasnim kako cijeli taj sistem, neću, vi ste agencija. Ali zašto nećeš? Znači, bolje ti je ići preko nas. Realno, znači, gledajući objektivno, ne subjektivno, zaista je bolje. Zaštićeniji si. Imaš tu nekakvu, ne znam kako bi to nazvala, nekakvu zaštitu. Sigurnost, nešto imaš iza sebe. Ja recimo gledam cijelu ovu sezonu, koji god problem su moji ljudi koji su bili po cijeloj obali imali, oni su prvo mene kontaktirali. Nekad je to bilo, recimo, potreban im je običan razgovor, a nekad je zaista bio nekakav problem koji ćemo opet lakše riješiti nas troje nego što će možda taj radnik sa samim tim poslodavcem. Tako da, u biti, same su prednosti. Nekakve negativne strane ne vidim. Jer zaista smo tu za njih. Ljude gledamo kao ljude. Opipljiva agencija. Da. Ajmo reći. Da, i dostupni smo. Mi smo, stalno smo dostupni. Znači, tu nema nekakvog radnog vremena, tu nema, ne znam, dešavalo se. Jedan radnik nam je, na primjer, išao je kući s posla, prvi dan mu je bio, zalutao je. Zvao nas je u 1 sat u noći. Jel mu možemo objasniti, jel mu možemo izdiktirati adresu, ne može se snaći. Znači, tu smo, stalno smo tu. Za najobičnije, za najobičnija pitanja. Za sve. Vi ste tu. Isto tako sam čula da vaš radnik ne može ostati bez plaće. Ne. Ne može nam radnik ostati. Znači, njegova plaća je sigurna i garantirana, jer mi u tom nekakvom, u toj nekoj strani poslodavca uvijek tražimo nekakvo sredstvo osiguranja. Uh-huh. Znači, uvijek smo pokriveni. Tako da do neisplate plaće praktički ne može doći. Jer smo pokriveni, kažem, od strane nekakvih zakonodavnih sredstava plaćanja, osiguranja plaćanja i toga. Tako da zaista ne može. Da, ja nikako to razum, odgovara da. Nama, jer smo i ugovorno vezani. Znači, recimo da je taj nekakav odnos, puno više je zakon upleten u sve to, nego kad sam radnik sklapa sa poslodavcem, pa tu vi imate taj jedan ugovor u kojem nešto stoji, nešto ne stoji, i većina naših ljudi su neupućeni, pa i ne znaju možda što bi sve taj ugovor trebao sadržavati. Dok ovdje smo mi koji to pratimo sa pravne strane, koji gledamo da je pokriveno i tu, da nam je sve crno na bijelo i da smo u svakom slučaju osigurani, da imamo nešto kao jamstvo plaćanja i svega. Ali opet se vodimo i zatim da zaista radimo sa dosta provjerenim poslodavcima, jer nije nam cilj imati, ne znam, 1000 partnera, od kojih nam je možda 800 sa lošim uvjetima i svega. Do sad smo zaista bili dosta selektivni i prema samim poslodavcima s kojima ćemo raditi. Jer zaista mislim da je potrebna ta neka promjena na našem tržištu rada, da radnik postane bitan i da radnik dobije ta neka svoja prava. Tako da nam nismo usmjereni toliko možda prema tom nekakvom korisniku koliko prema radniku. Slažem se. I tu smatram ja da je glavna nekakva specifičnost te naše razlike od ostalih. Da. I kao što rekoh,
puno ljudi je i otišlo na različita radna mjesta. Da li u Hrvatskoj, da li van Hrvatske, preko agencija. Da. I dogodilo se da su se ljudi vraćali, bili nezadovoljni. Ugovor je bio na stranom jeziku, nisu ga dobili čak ni na svom jeziku, nisu znali šta potpisuju i da bi ih ljudi radili, ali ko ne želi danas raditi? Mislim, ko ikad ne želi raditi, ne samo danas, su bilo što potpisivali. To se vašim radnicima ne može dogoditi. Ne. Znači, vi vodite računa o svemu, kao što ste rekli, ne mora ići plaćati odvjetnika da bi mu pročitao ugovor, ne mora razmišljati da li će otići na more ili bilo gdje drugdje, čak i ovdje, negdje raditi kod nekoga jer ništa ne zna o tom poslodavcu, da. Pa na kraju ostane mjesec, dva, ne dobije plaću, sve uzalud. Sve provjeravate, radnik je na prvom mjestu, što ste jako lijepo rekli, što je stvarno uvijek bilo bitno, ali to, nažalost, u jednom neko vrijeme izgubilo bitnost. Mm-hmm. To se ponovo vraća i drago mi je što ste uzeli to u svoje ruke. Što nam još točno možete reći? Da li samo radite na obali ili svugdje u biti? Kogod vas kontaktira, vi to provjerite pa idemo dalje vidjeti. Da, pa ovako, recimo ovu sezonu nekako, ovu godinu cijelu, ajmo reći, smo se bazirali više na to jer nam je to poznato. Ugostiteljstvo nam je već poznato. I tu možemo dosta tu nekakvu kvalitetnu selekciju, jer kao što sam rekla, radnik je na prvom mjestu, ali isto tako se trudimo kada korisniku šaljemo nekakvog radnika, da je taj radnik zaista ono što smo mi rekli da je, da zna posao, da je u svemu tome. Da je stručan, recimo. Tako da S te jedne strane smo se držali toga. Međutim, sada, kako je to sve jenjava, recimo ta sezona, dosta širimo ta nekakva isklapanja ugovora i poslovne odnose i sve. Tako da cilj nam je cijela Europa. Za sad imamo nekakva radna mjesta i nešto, ali opet kažem, to je jedan dugotrajan proces jer zaista se trudimo svakog tog poslodavca provjeriti i svoje radnike poslati na nešto sigurno. Se znalo dogoditi da su vam radnici znali i ostati tamo gdje ste ih poslali? Ne samo sezonski, vi ste da, recimo par mjeseci, nego da je netko ostao i čak pa i na godinu ponovo i... Pa evo ovako, pošto smo mi u biti tek startali s time i recimo da smo to sve tek oživjeli, dobar rezultat imamo u smislu toga da nas dosta poslodavaca kontaktira sa ciljem da bi taj naš radnik postao njihov nekakav stalni radnik i da bi, čak imamo i nekakvih upita od radnika koji bi htjeli obitelj dovesti, znači da im se stan nađe, da sve svoj cijeli život preseliti sukladno tom radnom mjestu. Tako da mogu reći da. To je jako lijepo. Da imamo. Da je. Pa je, jer realno mi to možemo nekako sebi tumačiti da smo mi možda neku životnu situaciju izveli na bolje i na nekakvu pozitivu i nešto. Tako da to su svakako nekakve pozitivne povratne informacije. Pozitivno isto tako i to što vi radite jako. Jer niste ostali na tome da su vam se jako puno ljudi javilo i da ih vi niste mogli zaposliti. Vi ste iz životnih situacija drugih ljudi napravili, ajmo reći, jednu poslovnu priču ali pozitivnu poslovnu priču. Niste vi ti kao većina agencija koje samo zarađuju i gledaju sebe. Vi ste tu za radnika. Jesmo i zaista nam taj radnik nije broj. Evo, ne znam koliko je naših gledatelja bilo na našoj web stranici. Ja uvijek volim reći, oni koji su bili, vidjeli su da smo, recimo, jedna od rijetkih agencija koja nema onaj nekakav obrazac pošalji životopis. Ja smatram, dok smo moji suradnici i ja, da to recimo nećemo ni imati. Zašto? Zato što u samom startu ne idemo prema tome da mi čovjeka možemo procijeniti po tim nekakvim pitanjima, odgovorima, datum rođenja, škola i to. Znači, u samom startu čovjek gledamo da ljude kontaktiramo, ako se ne možemo vidjeti, onda nekakav video poziv, nešto, razgovor telefonski. Gledamo da dođemo do čovjeka kao do čovjeka. Ne do, ok, bitna je škola, bitno je, sve je bitno, recimo, ali imam situacija gdje su mi nekakvi konobari koji nisu konobari se pokazali zaista možda i bolji od nekih koji su završili školu. Da. Tako da uvijek gledamo čovjeka kao čovjeka. I baš iz tog razloga ne radimo po nekakvim obrascima
ne radimo po svakom čovjeku, dajemo nekakav individualan pristup. Svako dobija istu šansu. Da, apsolutno istu šansu. Znači, ili imaš to nešto, ili nemaš to nešto i dajemo tu nekakvu priliku. Ako možda nemaš to nešto, da nam objasniš zbog čega je to tako, svako ima šansu apsolutno istu. Razumijem vas. Želite reći, ako ja imam možda tu školu, nisam nikad radio taj posao, imate zašto šansu. Nisi? Možda da. Ok, možda čak i nisam da. Za taj posao, ali ima neki drugi posao što ste vi u razgovoru sa mnom vidjeli da bi ja bila bolja mogli. Za da. Nešto drugo. Da, to nam se jako često recimo dešavalo, gdje su se javljale djevojke koje su već izgubile nadu i imaju recimo završile su za kuhara, ona se javlja za sobaricu. Da. Uvijek postavim, a zašto sobarica? Pa zato što nemam iskustva i nitko me neće kao kuhara. Pa evo, mi ćemo napraviti da te netko hoće, jer vidimo da si normalna, da si stabilna, da možeš, da želiš. Tako da, recimo da tu rješavamo i taj problem mladih ljudi bez iskustva, koji možda bez naše pomoći ne bi došli na ta radna mjesta. Razumijem. Tako da. Ja sam se iskreno rečeno naježila. Poznata sam već polako po tom mom pozitivnom osmijehu i da je sve lijepo i krasno. I ja vam se zahvaljujem. Želim vam jako puno uspjeha i mi ćemo ostati u kontaktu. Naravno. Što stvarno nastavim sa svim svojim gostima i ostati popratiti kako se to razvija. Želim vam puno sreće dalje. Hvala, također. Hvala vam puno. Hvala vama. Dragi moji, evo, čuli ste što da vam kažem. Agencija Pope Vinkovci, Facebook stranica, broj telefona, sve imate. Ja zovite, svatko zaslužuje istu šansu. No, evo, Tanja nam se petlja kao i uvijek. Tanja, jesi li mi na vezi? Bog. Joj, kad ja tebe jednom spetljam, nećete moći niko otpetljati. Jelena, lijepo te pozdravljam. Prije svega, evo, pozdravljam tvoju gošću i lijepo sam, evo, sve slušala što ste rekli. Naravno, još jedna pozitivna priča. Dobrodošla našim gledateljima. A ja sam danas izašla, naravno, na ulice našega grada. Onako moram priznati malo sa svijetom. Nalazimo se na Slavonskom sokaku, kojeg danas već nekako možemo nazvati ex-sokak. Pridružit će mi se ovoj našoj današnjoj priči također sa svijetom i Franjo Japelj. Franjo, ovo danas onako stvarno, evo, nekako tužno izgleda za razliku od ovih dana. Točno tako, evo, sama slika i snima govori više od 1000 riječi. Šta je bilo juče, a šta je danas? Ali to je naša stvarnost, a to smo i htjeli. U biti to je ono što hoćemo. Da, juče sve smo imali, danas tako idemo ponovo. Maknut ćemo za godinu dana ili prije. Postavit ćemo ponovo. I... Da, jučer ona rijeka ljudi, slika koja je zaista obišla svijet, je bila fenomenalna. Ne znam što je bilo ljepše proteklih dana. Mislim da bi se vratili svih 10 dana vinkovačkih jesen, trajanja tamo od 8. rujna, od početka tih folklornih večeri pa do jučer, do same završnice državne smotre, navečer koja je bila u 19 sati do 22 i samog čina zatvaranja vinkovačkih jesen, da je prošlo more ljudi Vinkovcima i mislim da smo svi ono fascinirani i mi i organizatori i javnost i ne znam šta bih rekao, stvarno je bilo fantastično. Eto, malo smo imali i kišice, juče je negdje oko podne i malo je bilo polemike, malo par snaša da mi pokislo, ali sve je to prihvaćeno s ljubavlju i kao sigurno. Realnošću našom i tako. Ali nekako se sve to lijepo privelo kraju. Ja bih se usudila reći i bolje od onoga što smo očekivali. Veliki broj gostiju, veliki broj izvođača, a sve to stvarno onako protkano sa puno ljubavi koja je naravno vezana uz našu tradiciju. Moramo se prisjetiti i folklornih večeri, evo sada ste njih spomenuli. Evo kako je to sve skupa prošlo, oni su sad onako iza nas već nekoliko dana, ali evo moramo se prisjetiti onih, ajmo reći, najboljih, iako je to bilo teško izdvojiti. Pa same folklorne večeri imaju svoje čare, jer kažem, to je ta tradicijsko nadmetanje šokaca naših kudova na toj županijskoj smotri. Tu se bira najbolji, izabran je najbolji uz nijanse. Ja kažem, uvijek podvlačim, svi su najbolji koji su bili na folklornim večerima, ali opet se traži ko se bolje nasmijao ili neki sitnica je prevladala ili bolje držanje na sceni i tako. I sad bi čestitao ovim putem Kudu seljačka sloga iz Gradišta koji su proglašeni najboljima u našoj županiji ove godine. A svi ostali, pretpostavljam, već od danas će krenuti sa nekim novim pripremama za već sljedeće vinkovačke jeseni. Upravo to, jer mi smo posle svake folklorne večeri završetka imali okrugli stol i bilo je, da ne kažem, edukacija,
kritika pozitivnih, negativnih i to su jako prihvaćeno od strane komisije, svi članovi, ti predstavnici koji su bili na okruglom stolu prihvatili su tu upravo to, idu na dogradnju. I svake godine se osjeti ta dogradnja i nadogradnja kvalitete rada društva u tradicijskom smislu. Evo, vratit ćemo se na jučerašnji dan. Dobro, ne samo na jučerašnji, stvarno je vrlo teško izdvojiti što je bilo bolje, što je bilo ljepše svih ovih proteklih dana. Evo, dok vi niste pristigli, upravo sam sa svom kolegom snimateljem razgovarala kako je, ne znam, Vinski grad bio izuzetno odlična novina, stvar. Točno, novina jedna, iako su ljudi oduševljeni, ja sam stalo u narodu i među narodom, da bi rekao tako, i jednostavno su oduševljeni tom inovacijom ili novinom, kako bi kazao, programa Vinkovačkih jesen, sam Vinski grad, kao i prošle godine što je zaživio ovaj Slavonski sokak, i to je jedna od novina, još uvijek je to nešto novo, ali eto, nešto što je prihvaćeno, pozdravljeno i širi se i dograđuje se i to. Da, baš tako, da, bit će vam teško. Svake godine ljestvica se podiže sve više i više. Ne mogu sada niti zamisliti što ćete već u sljedećim nekakvim danima, jer se vi vrlo brzo okupljate i već tada počinju pripreme za sljedeću manifestaciju, odnosno sljedeće Vinkovačke jeseni. Ne znam uopće što biste još mogli izmisliti i nadograditi. Dobro ste kazali, sinoć baš dok smo čekali sam čin za zatvaranja Vinkovačkih jeseni, malo se razgovarao sa gradonačelnikom gospodinom Ivom Bosančićem, pozdravljam ga ovom prilikom, i upravo smo o tome pričali, šta na godinu, dogradnja, nešto novo, nešto uljepšati, dograti, jer svake godine se pokušava nešto ugrati. Mi sad našeg tradicijskog dijela, grad sa svoga općenito turističkog dijela, da kažem da smo postali jedna turistička opcija ovih 10 dana, mislim poznata i u cijeloj zemlji, a i šire. Da, više to nije sada samo lokalni okvir, daleko smo mi nadišli te granice, dakle ovo sada više nije čak ni na državnoj razini, ovo je već... Evrope i šire, mogu kazati čak i svijeta. E bome, sada ona slika, kažem, koja je ne samo jučer obišla cijeli svijet, uistinu je ona izvrsna pozivnica za sljedeće Vinkovačke jeseni. Točno tako, upravo, baš toga naslova i pozdravljam i zahvaljujem i medijima svima i vašoj televizijskoj kući. Hvala. Posebno zahvaljujem, pratili ste nas u svakim momentima i težim i ljepšim, ali mislim na kraju da smo dobili ono što smo htjeli, a to je ta medijska pozornost cijelog svijeta. E da, nigdje nije bilo takve pjesme, takve cike, takih snaša i momaka kao što je to bilo proteklih dana u našem Vinkovcima. Nema toga nigdje kao što imaju Vinkovačke jeseni, niti će ikad biti, to mogu kazati hrabro i odgovorno. E da, i sad bi to bilo lijepo, samo da to tako može potrajati svaki dan, ali evo nas i danas smo ovdje na Sokaku i stvarno ova slika daleko od onoga što smo još jučer ovdje gledali, onu rijeku ljudi koja je prolazila, onu pjesmu, zaista na svakom uglu, tamburaše ste mogli čuti. Evo, žao mi je evo samo svih onih koji nisu mogli biti nazočni, ali se nekako nadam da evo ovako putem ovih naših javljanja i reportaža koje smo imali kroz sve ove dane, da su gledatelji koliko toliko mogli steći zapravo taj jedan osjećaj kako to izgleda, ali kažem, evo, nadam se da im je to, da ih je to dovoljno zaškakljikalo da mogu doći sljedećeg godina. Uvjeren sam u to i evo i ovim putem upućujem poziv svima koji nisu bili da osjete, da dođu da osjete što su Vinkovačke jeseni. Kažem, slika govori, kao i ova slika što se ruši, govori više nego tisuću riječi, tako i sam čin samih Vinkovačkih jesenih programa i projekti i to. Pozivamo sve, dođite i, dođite i vidite i divite se. Evo, ja se nadam da smo jutro svi dobri, da glava ne boli, da, vino je bilo dobro, rakija još bolja, tamburaši izvrsni kako to i treba biti kada je Slavonija i kada su Vinkovci u pitanju. A mi vas pozdravljamo, dragi naši gledatelji, onako zaista sa jednom sjetom, bilo je divno ovih 10 dana, moramo se samo radovati sljedećoj godini i sve oči ponovno uputiti i uprti u one koji su zadužene zapravo za cijelu ovu priču i čekati čime će nas i dalje razmaziti. Tako je, lijep pozdrav. Hvala vam još jednom, vraćamo se u studio. Hvala Tanja, hvala i vama. No, vidjeli smo, polako se sve polako vraća u normalu, grad nam postaje... ajmo reći malo prazniji no što je bio ovih dana, jedna prelijepa slika. Ja nisam uzalud ostala bez glasa i to se osjetilo sve. Šta da vam kažem? Ja sam još uvijek u glavi, u mislima o ovoj pozitivnoj priči. Dragi moji, naravno danas vi tražite posao. Eto, imate jednu mogućnost. Nadam se da će vam to pomoći. Znate kom se trebate obratiti i nadam se da ćete uskoro i vi početi raditi ukoliko ne radite. E, o čemu ćemo sad pričati? Imam jedno pitanje. Da li ste doživjeli u gradu, kada izađete, nezgodnu situaciju
Što znači nezgodna situacija? Nezgodna situacija znači da se netko prema vama ničim izazvan ponaša neukusno. Bili žensko ili bili muško. Što se događa sa ljudima određenim da imaju potrebu biti neukusni prema nekoj djevojci, ženi, nebitno, prema nekom dečku, kad izađe u grad. Da li je alkohol samo u pitanju ili je samo u pitanju ta osoba što je takva kakva jeste? Ukoliko ste i sami imali takih nezgodnih situacija, javite mi se. Volila bih s vama o tome porazgovarati. Što ljude pokreće da ih sve provocira, da su negativni i da im sve smeta? Zašto je to tako? Da li nas je život na to natjerao ili smo jednostavno sami kao osobe takve, ili smo negativne ili smo pozitivne, ili nam je sve lijepo ili nam sve smeta? Teška tema, škakljiva tema, no mene zanima. Kao i sve što me zanima, sam sama po sebi jako radoznala, tako da slobodno mi se javite pa ćemo malo o tome porazgovarati, ukoliko naravno imate hrabrosti za to. Tako da, ja bih vam mogla pričati danima o svom iskustvu, o svemu tome, no mene zanima što ste vi doživjeli i kako to gledate i vaše mišljenje. Tako da, a sad ćemo se malo odmoriti i pogledati što nam se događa ovih dana u Osijeku. Koja priredba, kao što smo rekli, ni lud, ni zbunjen, ni normalan. Da vidimo točno kada su gdje. Ni lud, ni zbunjen, ni normalan, već sjajni momci. Mustafa Nadarević, Senad Bašić i Moamer Kasumović. 23. i 24. rujna Zagreb, dvorana Lisinski u Komediji godine. 22. rujna Osijek, dvorana Gradski vrt. 26. rujna Zadar, dvorana Krešimira Ćosića. I 27. rujna Dubrovnik, dvorana Gospino polje. Sjajni momci! Imali smo i kod nas u Vinkovcima isto tako i lađare. Netki su uspjeli doći to pogledati. Ko nije, izvolite pogledati u prilogu. Nakon dugog niza godina sudjelovanja na maratonu lađa u dolini Neretve, vinkovački lađari odlučili su sportski spektakl Maraton lađa pripremiti u gradu na Bosutu. Pripreme su dugo trajale, a konačno je i osvanuo taj dan. Dan kao san. Pa mogu vam reći, ja ga baš sad živim, spavam, umoran sam, ali mi nije žao ovog truda i muke. Ovo je jedna nagrada vinkovačkih lađara sugrađanima i sugrađankama. Tako da smo uz ove naše folklorne 40-50 godišnje manifestacije dali nešto novoga. Biće nam drago da nas ugrađani budu zadovoljni. Zadovoljno su stali vinkovački lađari na startnu liniju već u prvoj utrci. Priprema! Pozor! Sad! Kreni, Jablane, kreni! Drugom stranom, Jablane, kreni! Ajmo, bakli gore! I prvi maraton lađa je krenuo. Dobro su startali vinkovački lađari, te su nakon prvog okreta držali drugo mjesto uz burnu podršku navijača. Tako je, dečki, bravo! Vinkovčani drugi, idemo! Vinkovci, Vinkovci, Vinkovci! Bravo, dečki, bravo, dečki! Držite se, držite se! Zadržali su Vinkovčani to mjesto i do kraja utrke. Vodeće dečke iz Komina, inače i pobjednike velikog maratona lađa u Metkoviću, bilo je gotovo nemoguće sustići i prestići. Ekipu gusara iz Komina čekala je tako finalna utrka, dok su se bosutski gusari ovom utrkom oprostili od daljnjeg natjecanja. Pa evo, nama je to u biti bio nastavak onoga što je bilo na Neretvi. Znači, tamo smo odradili taj maraton 22,5 km, nastavili smo ovdje trenirati. Zadovoljni smo s ovim drugim mjestom. Donekle nismo, zato što smo imali peh na početku, znači jedno veslaču je veslo puklo u startu, tako da smo praktički sa 9 ovoga vesla radili i ovoga, vjerujem da je bio rezultat i bolji da se nismo gore tamo sudarili, ušli smo ovoga, jedni u druge. U tom trenutku, nakon 500 metara, smo mi čak vodili ispred Komina, ali evo, sve u svemu ovoga, niko nije očekivao da će proći ovako, tako da vjerujem da dogodina ekipa još kad se malo pojača i kad pripreme budu puno duže ovoga, jer ćemo krenuti već za sljedeći maraton ovoga sa treninzima kroz neki mjesec dana, treba malo ipak da se tijelo rekuperira, pa vjerujem i za bolji rezultat, jel, i sljedeće godine na Neretvi i dakako kod nas tu u Vinkovcima.
Koliko se često sastajete, koliko često trenirate? Znači, mi imamo treninge 3 puta tjedno ovdje na Bosutu. Dakako da smo promijenili treninge kad smo pripremali za maraton Lađa na Neretvi, treninge su bili puno duži, znači 15 do 18 km po 2-2,5 sata. A sada ovdje smo išli na kraće, više eksplozivnije treninge. Imali smo nešto ozljeda što nam je jako velik problem, dosta ljudi nam se ozlijedilo, ali uspjeli smo skupiti ljude koji su zainteresirani i uvijek se popunjavati nekako, tako da evo, ima i ljudi koji treniraju van ovoga neke druge sportove, tako da to jako dobro dođe u ovome sportu koji puno zahtjeva. Vinkovački Lađari u prvoj utrci su završili na drugom mjestu, jeste li zadovoljni? Ma šta zadovoljni, ja ne mogu vjerovati da su oni ekipu Svetog Ilije iz Metkovića ostavili skoro 100 metara. Dečki su lijepo uporno radili, trenirali cijelo ljeto, vidjeli se da su vremenske prognoze bile opake, stvarno je bilo maltene crveno. Ljude su pozivali u hlad, u hlad, u hlad, a moji su trenirali na 40 stupnjeva, tako da im hvala i njima, a eto i moju malenkost koja je okupila, eto i s njima radila. Zadovoljno je sve sa strane promatrao predsjednik Hrvatske krovne organizacije Lađara. Dojmovi su zaista prekrasni. Moram vam biti iskren da smo tako ugodno iznenađeni vašim lijepim gostoprimstvom, svim ovim što smo ovdje od jučer do danas doživjeli. Bosut je jako miran, to je nama neka novina, ali zaista jedna prekrasna manifestacija Vinkovačke jeseni. Mi ćemo dati jedan mali obol tome svemu. Naravno, uz poziv koji smo dobili od vas smo zaista zahvalni na gostoprimstvu i svemu. Osim maratona Lađa na Neretvi, koliko uopće u Hrvatskoj ima ovakvih maratona? Pa mojim dolaskom za predsjednika udruge Lađara Neretve smo napravili jednu malu ekspanziju izvan Neretve, tako da ove godine smo imali Vinkovac, imali smo Jarun, do godine planiramo također Vinkovac i Jarun, čak idemo u Rijeku, imat ćemo Veneciju, napravit ćemo mimo Neretve, u Neretvi ima još 5 mini maratona koji su angažirani, znači može se čak jedna liga od 10 recimo nekih maratona sastaviti. Na vašem području to je ipak mnogo popularniji sport? Pa na našem području zaista svi žive za taj maraton. To je nešto prekrasno, prati nas svakom trenutku nekih 45.000 gledatelja, što je zaista impozantna brojka. To iziskuje ogromnu organizaciju, što je vaš kolega i sugrađanin imao priliku i ovdje vidjeti, ali kad sve prođe u redu kao i ove godine, onda smo zaista svi zadovoljni, presretni i bitno je da ti mladi ljudi imaju nešto od tog maratona, da se daju u sport, da ne borave u prostorima zatvorenim i to je zaista, Neretva je jedna prekrasna rijeka, tako da ima se šta i vidjeti i ono što u ovom trenutku radimo, znači propagandu maratona van Republike Hrvatske. Okupio je maraton Lađa 9 ekipa. Posebno zadovoljstvo je bilo vidjeti trenutno najbolje u ovom sportu, gusare iz Komina. Mi nismo bili u mogućnosti smještajno i organizacijski primiti više. Znate i sami da su kapaciteti smještajni u okolici 30 km, nema kreveta. Tako da smo mi zadovoljni ovako, ima 160 Lađara iz 9 ekipa, tako da vidite da je i ovo lijepo i dosta masovno. Maraton Lađa, amatersko sportsko natjecanje u utrci starih izvornih plovila od Metkovića do Ploča, ujedno je najmasovnije i najgledanije natjecanje ovakvog tipa u Hrvatskoj, događaja koji su vinkovački Lađari odlučili precrtati s Neretve na Bosut. Naravno, nije se to moglo učiniti u potpunosti. Propozicije natjecanja su takve da se utrkuju Lađari na 2 km. Znači, start je ovdje kod mosta, ide se na 500 metara, okret opet na 500 metara, znači 2 km, 4 trake. Dok se borba u finalnoj utrci vodila na 500 metara za titulu prvog pobjednika Vinkovačkog maratona Lađa, borile su se na koncu 3 ekipe iz Komina, Krvavca te veterani 4. gardijske brigade. Neizvjesno je bilo do samog kraja. Pobjeda je pripala iskusnim veslačima iz doline Neretve, ekipi Gospe Karmelske iz Krvavca, dečkima kojima je veslo itekako poznati sportski rekvizit već od malih nogu. Drugo mjesto su podijelile preostale 2 ekipe. Pa dobro, mi smo vozili u prvom dijelu u zadnju utrku, tako da smo imali najmanje vremena za odmor. Utrka je bila, vidjeli ste sami, zanimljiva, bila je do samog kraja neizvjesna, ali evo, ispala je za nas super. Možeš nam malo opisati kako vam se sviđa ovdje sve ovo?
Pa ja sam već tu bio par puta prije s folklorom u ovom dijelu Hrvatske, jeli. Super je, pa mislim, ljudi su slični doli ko u nas, druželjubivi su i željni su ovako zabave, pića malo i tako, uklopili smo se mi dobro tu. Kako je bilo na maratonu u Metkoviću? Pa nama baš i nije bilo dobro, mi smo vodili preko pola utrke i onda smo doživjeli nesreću, potopili smo se, da završili smo peti. Ali evo, ostale utrke ovakve smo uglavnom osvajali, smo bili drugi. Ali to najbitniju utrku smo zapravo eto, imali nesreću, potopili smo se. Čuli smo u vašem kraju, to je prilično popularan sport. Pa da, posebno u manjim selima, mi to zovemo sela, mjesta. Postoji to neko rivalstvo i cijelu godinu se među nama što veslamo priča o tome, onda međusobno malo ovako zadirkivanja. A je, koje god iz Neretve zna za maratona, evo, drago mi je da se maraton širi i dalje, evo, i da i Slavonci ovdje vide šta je to i kako to izgleda. Koliko često trenirate? Pa ove godine smo dosta trenirali, počeli smo već u 10. mjesecu. Imali smo iz početka po 3 treninga tjedno, 4, završili smo sa 6 treninga tjedno. Tako da je to stvarno puno odricanja i dosta je naporno. Dečki iz Neretve su, vjerujem, došli s visokim rezultatskim ambicijama, ali sama organizacija ovog maratona je za vas pobjeda. Pa, tako je. Mi smo ipak svim ekipama dali na znanje da ovo nije Neretva, ovo je Bosut Vinkovci, mi smo Slavonci široke duše, mi smo njih lijepo ugostili i zamolili za jedno lijepo sportsko ponašanje. Pobjedit će normalno koji je najbolji, ali bez onog imperativa. Nama je danas bio cilj prezentirati lađe, a ja ću našim sugrađanima i sugrađankama danas poručiti da ćemo mi sljedeće godine nećemo imati lađe, već ćemo mi imati vinkovačke bosutske čiklje. Što nam je to? To će biti isto ovako slično natjecanje, znači mi ćemo biti B varijanta. B varijanta lađara, ono je Neretva, njihova tradicija, neke njihova tradicija. Mi ćemo i dalje njima davati priliku ovdje da nastupe, a solucija će biti, znači, sljedeće godine ćemo mi sa našom županijom i gradom napraviti naše vinkovačke, slavonske, bosutske lađe, ne lađe, već čiklje, tako da ćemo mi na godinu ovdje našim sugrađanima ponuditi opet nešto novo. Vinkovci, Venecija u malom. Puno lađa. Lijepa priča. Tanja, vratila si mi se. Da, kao i uvijek ti se vratim. Evo, vratila ti si jedina sam se koja se meni uvijek vraća, moram jesi vidjela, priznati. Jesi vidjela. Dobro, ja se nadam evo, da je ovo zaslužilo barem jednu poslijepodnevnu kavu, onako zajedno. Da služeš i ručak, a ne kavu. E, dobro, evo može, pa nisam insistirala. Ali sada smo mi došli već nekako i do vremena kada bi trebali čuti što je najnovijega u informativnom svijetu. Pa evo, poslušajmo. Na području poplavljenog Ogulina je od jutarnjih sati angažiran 61 pripadnik namjenski organiziranih snaga Oružanih snaga Republike Hrvatske s pripadajućom opremom i strojevima. Njih 24 je angažirano na terenu sa 12 motornih pumpi za vodu, tako je izvijestilo Ministarstvo obrane. Tijekom noći su na punjenju 700 vreća sa pijeskom bila angažirana 32 pripadnika prve mehanizirane bojne Tigrovi gardijske motorizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. U pripravnosti je 177 pripadnika namjenski organiziranih snaga Oružanih snaga Republike Hrvatske koji su tu kao pomoć civilnom stanovništvu u sanaciji od poplava. U Ogulinu zbog obilnih kiša iz korita se izlila rijeka Dobra, a prema sadašnjim podacima poplavljeno je oko 200 objekata privatnih kuća. Premijer Andrej Plenković posjetio je ovo područje, nazočio je sjednici stožera civilne zaštite, zahvalio svima koji pomažu u sanaciji posljedica poplave, Karlovačkoj županiji, gradu Ogulinu, vatrogascima, GSS-u, Crvenom križu, Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje, policiji i drugima, te naglasio da je ključ rješenja za to područje izgradnja retencije kod Hreljina. A evo, neke nove oborine zapravo prijete nekom, evo,
novom takvom nemilom stanju. U Ogulinu, gdje se iz svog korita zbog obilnih kiša izlila rijeka Dobra, kao što smo čuli, premijer Andrej Plenković je obišao sva ta poplavljena mjesta. Ono što svakako možemo, evo, nekako prema onim najavama iz Državnog hidrometeorološkog zavoda reći kako se, evo, na ovom području i danas i sutra, evo, najavljuju nekakve opet obilne kiše, pa se samo nadamo kako će, evo da situacija ipak neće biti loša kao što je to do sada. U sljedećim našim vijestima moramo svakako spomenuti relikvije tijela Svetog Leopolda Bogdana Mandića, koje su stigle jučer u svetište Gospe od Pojšana, gdje ga je dočekalo mnoštvo vjernika. A nakon svečanog dočeka i odavanja počasti relikvijama, nadbiskup splitsko-makarski Marin Barišić služio misu te istaknuo da je to povijesni i radosni događaj za Split. Ovo je povijesni i radosni događaj koji nadilazi sva naša razmišljenja i naše riječi. Radostan je za sve nas, za naš grad, Split i splitsko-makarsku nadbiskupiju. Svetac Leopold Bogdan Mandić je s nama, istaknuo je Barišić u propovjedi. A jedan nemili događaj dogodio se jučer, za kojeg želimo što prije zaboraviti. Naime, iz policijske uprave Splitsko-dalmatinske izvijestili su da je danas prije, za vrijeme i nakon održavanja utakmice na Poljudu između Hajduka i Rijeke, ukupno privedeno 108 osoba zbog prekršaja iz Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira i Zakona o sprječavanju nereda na sportskim natjecanjima. Tijekom tog događanja 5 osoba zadobilo je lakše tjelesne ozljede. Da, ovo su nemili događaje kojeg zapravo stvarno ne želimo više doživljavati i slušati, ali evo kakva je situacija, oni se tako nerijetko i dogode. Prognoza vremena je nešto što nam slijedi u narednim trenucima djelomice, a u Slavoniji te Dalmaciji pretežno sunčano, na kopnu ujutro i dio prije podneva uz mjestimičnu maglu. Na sjevernom Jadranu te u gorskim krajevima oblačnije, kiša te pljuskovi i grmljavi. Grmljavina mogući su već prije podne, a osobito poslije podne i navečer, kada će se postupno širiti prema središnjim predjelima. Pred kraj dana na sjevernom Jadranu su mogući intenzivni pljuskovi, vjetar na kopnu većinom slab, u goru mjestimice umjeren jugozapadni. Na sjevernom Jadranu će puhati umjeren jugozapadnjak i jugo, a u Dalmaciji slab do umjeren sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 18 do 23, a u Dalmaciji malo viša. Evo, svakako se samo želimo osvrniti još na ove obilne kiše i nadamo se, evo, da neće prouzročiti neke nove štete koje su nastale u Ogulinu i u tim krajevima. Evo, slijedi nam sada i grafički prikaz vremenske prognoze. Iako je ponedjeljak, ja se nadam da će, evo, barem mrvicu ovog sunca doprijeti do vas i da će vas razvedriti na početku tjedna.
I da, evo nas, mi tako baš raspravljamo o tome koliko zapravo truda čovjek uloži u pripremu jedne takve organizacije i manifestacije kao što su to Vinkovačke jeseni i onda onako nestalo nekako čini nam se sve preko noći. Evo baš sad komentiramo da cijelu godinu zapravo onako jedna traju. Vojska ljudi radi na cijelom tom projektu kako bi evo bili onako baš sretni i zadovoljni kroz desetak dana koliko zapravo je Vinkovačke jeseni traju. I onda jutro baš nekako onako sa jednom sjetom čovjek pomisli e sad više nema do sljedeće godine. Ali stvarno te neke slike koje su obišle ne samo Hrvatsku, ne samo Europu, nego zasigurno znam i svijet, su mnoge ostavile bez daha, jer na jednom mjestu vidjeti Hrvatsku u malom je stvarno nešto posebno. I ta pjesma u isti glas, to jedno šokačko kolo, mislim da je to slika koja... To u svijetu nema. To nema u svijetu i to je nešto što može stvarno biti temelj evo, ove naše tradicije i to tako treba biti. Kažem, evo, sve pohvale svima onima koji su kroz cijelu godinu vrijedno i marljivo radili kako bi ova manifestacija izgledala baš onako kakva je i bila i ja bi se usudila reći još mrvicu povrh toga jer stvarno nadmašila je evo neka naša očekivanja, ali opet onako mislim kako su to doprinijeli zapravo i ljudi s tim nekakvim svojim nastojanjima baš onako i tom nekakvom pozitivom jer toliko se toga lošeg govorilo o Slavoniji u proteklo vrijeme da je tu onda proradio onaj jedan i inat i prkos da se pokaže svijetu kako Slavonija nije ta koja je na koljenima, iako ne možemo reći da nam baš ono cvijeće cvijeta, ali ide se na bolje. I baš je ta jedna slika, čini mi se, upravo prava bila, jedan ali pravi proljeće prikaz. Stiže. Da. ne cvijeta znam. Nam cvijeće, ali proljeće dolazi polako. Da, evo da. Iako daleko sam mislila do tog proljeća, nekakvog, barem u ovim vremenskim uvjetima. Prvo jesen, pa zima, pa proljeće, pa na sve to treba. Nakon Vinkovačkih jeseni, baš tako. Nakon Vinkovačkih jeseni, onako zaista evo nekako osjećamo dobrano taj miris jeseni u zraku. I to je lijepo. Je. Lijepo je. Treba uživati. Ljeto nam je bilo naporno, ajmo reći tako, prevruće za neke i teško, tako da se ja veselim jesenima. Vrijeme je Ma ko bi nama ugodio, kad nam je vruće nama preko zime. Pogotovo. Ne, pa da. Evo, gledam stvarno ono po sebi, no, vječno vruće, pa vječno hladno, pa nešto, da, komplicirano, strašno. Sve mi je jasno. No, sutra, dragi moji, ćemo razgovarati sa gospodinom koliko smo mi svjesni u prometu. Svi se veselimo i radujemo tome kad trebamo položiti za vozačku. Da li sad vozač, auto, bicikli, motor, nije bitno. Za šta god da krenemo u prometu koristiti. No koliko smo mi stvarno zapravo i svjesni koliko je to velika odgovornost imati vozačku i voziti auto, kao što rekao, motor, bilo što i kretati se. To ćemo sutra čuti. Da li to samo uzimamo zdravo za gotovo, ugrožavamo svoj život pa čak i tuđi ili smo baš svjesni toga svega? Da, teško je biti sudionik u prometu. Jako. Zapravo mislim da ipak imamo mi razvijeno tu svijest o tome i da smo svjesni. No evo nažalost ponekad evo dovoljna je stvarno ono djelić sekunde da sve ode u nepovrat i evo moramo zapravo i čuti te nekakve neželjene brojke koje se događaju svakodnevno, ali kažem ipak mislim onako da mi imamo razvijeno tu svijest kao sudionici u prometu što bismo trebali i na koji način. Međutim, kažem, evo ponekad zaista onako dovoljen jedan trenutak nepažnje da sve ode u nepovrat. Ali naravno, više o tome ćemo mi u sutrašnjoj emisiji. Pretpostavljam da ću i opet negdje biti vani dok ti budeš razgovarala sa gostima, a ja ću vas samo evo lijepo pozvati da i sutra budete s nama u našem Plavom infu sa evo nekom novom temom i sa nekim novim javljanjima iz našega grada. Što će to biti, ostavimo to za sutra, a sada vas želim stvarno prepustiti jednoj prelijepoj pjesmi na kojoj meni srce drago i posebno. Za ovo malo dukata baka ih za me čuvala, kupio konja sokola, jedinog druga pravoga. A ovo malo godina ravnica je opustila, a često opsujem
sudbine, godine, al nikad tebi, sokole. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade. Obiđem staze, čačine, i ove kunem godine. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade. Obiđem staze, čačine, i ove kunem godine. Širotke i ponosne s pjesmom se rađaju, žive i umiru, na svojoj zemlji ostaju. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade. Obiđem staze, ćaćine, i ove kunem godine. Polja kradu od dukata sjaj, tiho selo pjesma proživa. To pod konja odzvanja sokakom, zlatnu dušu Slavonija ima. Dok se spušta noć nad penđerima, pjevaj čača pjesmu zančelima. Poleti, sokole, u polje najljepše, da gledam šume, livade. Obiđem staze, čačine, i ove kunem godine. Poleti, sokole, najljepše, da gledam šume, livade. Obiđem staze, čačine, i ove kunem godine. I ove psujem godine.